Šoldi. Ti to kakiš? Treba plati za broš. Uvijek ti zlato. Ide. Šta mu je ovo, ljud? Gdje mi je djeta? Kad ćeš izaći? Hoće li biti u boji? Smrdu ti noge! Daj mi ovu najveću. Stanite! Danas je Nošori iz Sarajeva rođendan. Šta ti je ovo? Ko je? Pa šminka. Ovo su mi majke i kćerka iz Sarajeva. Ako se meni nešto dogodi, ostavljam ti u amanet.